Prošlog tjedna s najvećom pozornošću Hrvati u BiH pratili su presudu šestorici Hrvata u Hagu. Hrvatski narodni sabor BiH, koji okuplja političke stranke s hrvatskim predznakom, ogorčen je nepravomoćnom presudom. Radi se o političkoj presudi cijelom hrvatskom narodu u Bosni i Hercegovini, koji je tijekom srpske agresije na Bosnu i Hercegovinu te muslimanske agresije na hrvatske prostore u BiH legitimnim pravom na samoobranu izborio slobodu, ističu u Hrvatskom narodnom saboru i dodaju. Ostaje nam se samo nadati da će žalbeno vijeće ispraviti nepravdu koja je nanesena vojnom i političkom vodstvu te građanima Herceg Bosne i Hrvatske, te naravno braniteljima HVO-a. Izuzev priopćenja, nijedan hrvatski političar nije stao pred televizijske kamere. Donosimo reakcije hrvatskih studenata iz BiH te povjesničara, autora knjige o odnosu Hrvatske prema BiH od 1990. do 1995. godine. Ono što je najzanimljivije za Hrvatsku je da je taj proces bio marginaliziran tijekom cijelih godina njegova trajanja, stavljan u drugi plan, kao da nema nikakvog značenja za Republiku Hrvatsku. Međutim, to je najvažniji proces za Republiku Hrvatsku koji se vodio i pred Haškim sudom ili u Hrvatskoj, vezano za događaje s početka 90-ih godina, jer u njemu je cijeli hrvatski državni vrh, znači Hrvatska država, optužena da je počinila najteže moguće zločine koje poznaje međunarodno ratno i humanitarno pravo protiv susjedne države, uključujući da je izvršila agresiju. Taj proces se može pratiti od 1994. godine, da ne idemo ranije, u vrijeme sukoba i razlaza unutar HDZ-a. Tada je prvi puta javno poznato na temelju dokumenata da je prema međunarodnoj zajednici išla teza od strane gospodina Manolića i gospodina Mesića, tada čelnih osoba i u zastupničkom i županijskom domu Hrvatskog sabora. Išla je ova osnovna teza da je Franjo Tuđman, a onda i cijeli državni sustav počinio cijeli niz zločina na prostoru Bosne i Hercegovine, uključujući agresiju i sve ostalo. Zanimljivo je da je to bilo 1994. godine u proljeće kada je potpisan Vašingtonski sporazum, dakle nakon svega što je kompromitirajuće navodno se dogodilo na tome prostoru, a zanimljivo je to da prema dokumentima da su ključne osobe za kadriranje na prostoru Herceg Bosne 90. kod stvaranja HDZ-a u BiH, 91., 2., 3. da su upravo bili te dvije osobe, dakle Manolić, Mesić i njihova struktura. Nakon te 1994. godine u međunarodnoj zajednici i u hrvatskom okruženju mnoge silnice, interesi, uključujući srbijanske, sjele su, ako mogu tako reći, na tu tezu, dalje razrađivali. Ona je došla danas do toga da će zapravo u svim tim, kako se kaže, ratovima na prostoru bivše Jugoslavije, zapravo se radi o srbijanskoj agresiji na sve susjede, od Slovenije, Hrvatske, BiH pa do Kosova, zapravo da je u državnom smislu jedina odgovorna Republika Hrvatska. Ne može se dogoditi da nema reciprociteta u presudama gdje su, znači, armija BiH je dobila 6 godina, naši su dobili preko 120-30 godina. Hrvati, Herceg Bosne i čitav vrh Herceg Bosne je osuđen. Smatram da to ne bi trebalo stajati jer je to vrlo opasno za budućnost Bosne i Hercegovine. Ti zločini treba imati individualnu krivnju, a ne zapovjednu odgovornost, a ne, pogotovo ne kao udruženi zločinački pothvat. Ja Herceg Bosnu smatram da je uspostavljena radi obrane hrvatskog naroda u Bosni i Hercegovini i nikako drugačije. Vidimo nepovezanost između činjenica utvrđenih i zaključaka. Jer s jedne strane nije uopće utvrđeno nikakva podjela Bosne, mito Karađorđevu je pao. Dakle, imamo činjenice da je Republika Hrvatska prva priznala Bosnu i Hercegovinu. Imamo činjenice da su Hrvati u Bosni i Hercegovini glasovali za neovisnu Bosnu i Hercegovinu i niz drugih činjenica, dakle, da su i legitimni hrvatski predstavnici, da su se udružili Hrvatsku zajednicu Herceg Bosnu i da nije riječ ni o kakvom udruženom zločinačkom pothvatu, nego o obrani svojih krajeva. Upravo sam sada došao iz policijske uprave, mi kao zavičani klub hercegovačkih studenata, ali zajedno sa svim drugim BiH studentima tu na sveučilištu u Zagrebu organiziramo javno okupljanje u ponedjeljak 3.6. s početkom u 17 sati. Kreće se od trga Bana Jelačića prema Markovom trgu. Svi ste pozvani.